Pred nama je naš veliki blagdan Kurban Bajram. Ramazanski Bajram i Kurban Bajram su naša dva najveća praznika. Ovaj Kurban Bajram, pored svog uobičajenog blagdanskog značenja, prepoznatljiv je i po izvršavanju dviju važnih islamskih dužnosti, hadža i kurbana. Hadž je ibadet koji svojom veličinom i sadržajem zaslužuje status najveličanstvenijeg duhovnog iskustva ili riznice duhovnih raskoši. Ove godine, hvala Bogu, nakon dvije godine istinske čežnje vjerničkih srca, muslimani iz naše zemlje, kao i iz cijelog svijeta, u prilici su izvršiti ovu petu islamsku dužnost. Ipak, i u potpuno normalnim uvjetima, samo mali broj muslimana u toku jedne godine može obaviti ovaj peti islamski fard. S druge strane, kurban je ibadet koji izvršavamo u našem porodičnom okruženju i čije obavljanje, hvala Bogu, uglavnom nije uslovljeno nikakvim restrikcijama i ograničenjima. To je obred kojeg obavljamo u ime našeg gospodara, a za dobro insana, za dobro čovjeka. Bez ova dva uvjeta, žrtva kurbana neće biti potpuna. Naš nijet, naša namjera mora biti da se približimo našem gospodaru i da učinimo dobro čovjeku. Primarna misija vjere jest da odgoji ljude da budu dobri i plemeniti. Pokazati svoju ljudsku dobrotu znači pokazati istinsko lice vjere. Pozivam sve nas da pokažemo svoje ljudsko i vjerničko lice u svakoj prilici i pomognemo svima onima kojima je naša pomoć potrebna u skladu sa našim mogućnostima. Bajram je naš porodični praznik. U njemu smo svoju radost uvijek dijelili s drugima. Ona je bila tako velika da se poput svjetlosti prelivala na sve oko nas. Neka nam i ovaj Bajram zablista u punoj svojoj raskoši. Braćo i sestre, svima vama želim sretne i ugodne bajramske blagdane uz molbu Allahu Đelešanuhu da ih provedete u zdravlju, dobrom raspoloženju i porodičnoj sreći. Bajram Šerif Mubarek Olsun.